Dobro večer, divni ljudi, dobro večer, Jenny, moja gošća. Jako, jako sam sretna da možemo podijeliti ovo vrijeme i ovaj prostor za priču koja je i tebi i meni jako bliska i jako važna i tema i biljka. taj čudesan ceremonijalni kakao. Ljudi me često pitaju, čekaj, pa je li to onaj u prahu, je li ja to samo zamučkam, je li to to? E pa evo, danas smo odlučile malo i to nekako otkriti koja je razlika i kako nije to taj, nije da nije, skroz je, ali nije to taj o kojem mi pričamo. Ali evo, prije nego što krenemo, htjela bih te najaviti kao moju kakao mentoricu. S tobom sam prošla svoje prvo ciljano sedmodnevno putovanje s kakaom u sklopu tvojeg programa kojeg radiš tako divno. I o tome ćemo isto nešto kasnije. I u stvari je to bio jedan od jako opipljivih prvih velikih skokova koje sam ja osjetila i s kakaom, ali i baš iz prostora nekakve namjere koja je išla skroz iz srca. I uz to ti još moja draga prijateljica postala putem i partnerica i suradnica i svašta smo nešto putem postale. Jer evo nekako, ne znam, i jako puno drugih žena koje sam i upoznala i kroz tebe i kroz kakao i svi nekako zajedno pletemo tu mrežu i širimo znanje i širimo mudrost i moć kakao. Pa evo, hvala ti što si se odazvala. Hvala ti, Tina, draga prijateljice, kakao sestro, šaptačice biljkama. Da, ja baš kažem da nas kakao tako lijepo povezuje tu zlatnu mrežu ljubavi, pletete okom nevidljive zlatne niti od srca do srca, jednako spajamo se i kroz online prostor i kroz vibracije, kroz energiju srca i zapravo uživo kakao nas povezuje na brojne, brojne načine. Ja sam toliko zahvalna i presretna šta ti onako srce zavibriralo i što si, iako si već poznavala biljku kakao i već ti je bila u tvom polju, u tvom životu i već dugo radiš sa biljkama, što si se odazvala na tu zapravo priliku zvonicu sedmodnevnu kakao dijetu, taj sedmodnevni jedan na jedan mentorski program kakao kemija unutarnji hram ljubavi, gdje si ne samo putovala sa kakaom, već zapravo kakao ti je bio ključ koji je otvorio još više vrata tvog srca i onda si ušla tu duboku intuitivnu komunikaciju na razini duše sa sobom, sa svojim srcem, intimno sa sobom i nakon tu se još više učvrstila u svojoj misiji, u svom pozivu, u svojim darovima koje tako onako nesebično dijeliš sa svima. I Hvala. hvala ti baš jako što si me pozvala ovako da dijelimo i u tvojoj grupi na stranici sa zelenarijumcima. Evo ja ne mogu ni skovo. Sa dragim zelenim ljudima. Da, može i tako. Da, i što dijeli zapravo i mudrost kakao i što organizira se isto i uživo retritove gdje ljudi mogu imati priliku naučiti više od kakao. Onako full od početka, od znanja što je uopće ceremonijalni kakao i da to nije taj kakao u prahu, pa do pripreme kakao i onda do te dublje komunikacije sa samom biljkom i sa samim svojim srcem. Kad nam biljka pomogne ući u tu vibraciju frekvencije srca. Da, ajme. U stvari je taj zajednički projekt koji je trenutno aktualan, gdje si mi gošća, draga gošća, i je taj Kakao Mystery Weekend na otoku Krku 11.11., 12.11. i 13.11. sad uskoro za 2 vikenda. I to nas je zapravo ponukalo da se danas ovdje i nađemo, da ljudima objasnimo malo više zašto kakao. Kao što smo i rekli, sama tema našeg lajva je da odgovorimo ljudima na pitanje zašto je kakao sve popularniji
pa i kod nas osobno njegova popularnost raste, raste kao da nema kraja, ali i u svijetu svjedočimo stvarno ljudi, među ljudima koji nas okružuju, ali i šire, koliko je sve prisutniji. I možda da odgovorimo ljudima na pitanje da li je to samo neka pomodna stvar ili stvarno ima nešto iza toga. Ali mislim da smo ti i ja prave osobe koje možemo odgovoriti na to pitanje. I u Kakao Mystery Weekendu ćeš mi biti gošća u smislu da ćeš otvoriti prostor online sa obale Brazila gdje si i sad. A ono što me puno, puno više veseli je činjenica da smo dogovorili da ćemo imati jedan zajednički integracijski poziv, online poziv sa ekipom koja će biti s nama, sa mnom na vikendu, s tobom onako virtualno povezano, i da ćemo dati ljudima priliku da mogu dobiti uvid, kvalitetni uvid, možda neki novi pogled na to što im je kakao donio kroz ta tri dana, a donijet će sigurno jako puno. Pa evo, možda da krenemo s pitanjem, mojim pitanjem prema tebi. Prvo, nećemo odgovoriti zašto je sve popularniji, nego koja je razlika između tog kakao u prahu i ceremonijalnog kakao? Da, super pitanje, to je nekako na, i osnovno pitanje da ljudi dobiju zapravo uvid što je to ceremonijalni kakao. I zapravo to, što se tiče toga, tajna je u samoj proizvodnji. Znači, kakao koji mi dobivamo u smislu kakao koji konzumiramo u čokoladi, kakao koji je već pri samom procesuiranju, znači imamo plod kakao koji je nakon toga fermentiran, pa sušen, na kraju skidane ljuskice i on prolazi kroz proces mljevenja i pretvara se u kakao pastu. To znači melje se sa kamenim mlincem, znači hladno je prešan. I ovaj kakao blokić koji sam sad pokazala, koji je ceremonijalni kakao, je znači 100% sjemenka kakao. Ništa nije dodano, ništa nije oduzeto, to je kakao u svom prirodnom obliku koji ima sva svoja ljekovita svojstva. Kakao koji se proizvodi industrijski, kakao koji se proizvodi za čokoladu ili taj kakao prah, je znači pri samom procesuiranju, pri samoj proizvodnji sjemenka prolazi kroz mašine koje odvajaju taj kakao prah i kakao, kakao butter, kakao maslac. Zašto? Zato što u samoj industriji, naravno industrija koja je bazirana na novcu, kada se kakao odvoji u kakao prah i kakao maslac, onda to zapravo kakao ima duplu vrijednost. Samim proizvođačima je zapravo zanimljivo da više zarade i da odmah odvoje sjemenke, a samim time sva ljekovita svojstva koja su u kakao maslacu se odvajaju i kakao jako, jako gubi na svojim nutritivnim dobrobitima. Isto tako, osim što je kakao maslac odvojen, taj kakao se procesuira na visokim temperaturama. Znači, kakao koji se dobiva industrijski, on nije sušen na suncu, na krovovima kuća, već on prolazi kroz mašine, industrijski se suši i nakon toga prolazi kroz visoke temperature koje već same uništavaju dobrobiti kakao. Dok se ceremonijalni kakao prži na laganoj vatri, na niskim temperaturama i smanjuje ljekovita svojstva su tu. Mm-hmm. Što se tiče, i to onako samo što se tiče razlika između ručne proizvodnje, ceremonijalni kakao ili industrijske proizvodnje, taj kakao prah. A uopće ne možemo pričati i o energiji, što je kada se kakao pravi ručno, kada ga prave mali proizvođači koji ga proizvode organsko, sa puno ljubavi, pažnje, svako zrno odvajaju, svaku ljuskicu odvajaju, ili ovdje kako ja živim u Brazilu na kakao obali. Tako da ja vidim, to je jedna od najvećih svjetskih industrija kakao. Ovdje je kakao šuma veličine recimo Belgije u Europi, znači zaista je ogromno. I onda kad samim time vidiš te velike vreće kakao, pa ti kamioni, pa kako uopće, kako to sve izgleda, to nema ništa sa tim onako blagim, nježnim dodirom gdje svaka sjemenka prolazi kroz ljudske ruke sa brižnosti, gdje sve je pripremljeno sa brižnosti, zapakirano,
od samog stabla je pripremljeno sa namjerom, zna se da je kakao za ceremonijalnu upotrebu, znači nije tamo da su pripremljeno neko kakao praha i za pravljenje slatkiša ili ne znam ja čega, već zapravo se pravi jel, naš kakao napitak koji se onda koristi za zaista medicinske svrhe kao biljka, medicina i kakao je vraćena. Ona njegova zapravo originalna vrijednost ili kakao već tisućama godina kod naroda u centralnoj i južnoj Americi korišten kao biljka medicina. Znači to je ancestralna biljka, isto kao što recimo duhan koji su koristili Sjevernoamerikanci. Često dam tu usporedbu ljudima onda lako za shvatiti duhan koji je bio Sjevernoamerikancima, sveta biljka, koristi se za komunikaciju sa božanskim dim koji ide prema gore, koji je na kraju pretvoren jel, u nekakve cigarete ljudima u ovisnost od toga. Isto tako kakao koja je sveta biljka tisućama godina koja se koristila za rituale, ceremonije, posebne prilike, za zahvale, za obitelj, za obilje, za zdravlje, za plodno zemlje, za agrikulturu, slične stvari. Koji je onda kasnije pretvoren u taj kao prah, pa kasnije u čokoladu, nekakav slatkiš, nešto što se jede nakon obroka, onako potpuno izgubio svoju energetsku i duhovnu značajnost. To je nešto što ja s ljudima često pričam i vezano uz hranu, sirovu hranu, dakle ili obroke ili napitke, da samo kad stanu, i kad ili prilikom pripreme obroka ili napitka nekog smutija ili soka ili čak čaja, ako stanu i prilikom pripreme daju neku namjeru ili pošalju energiju ljubavi ili bilo što, ne rade to automatski, nego samo budu prisutni, koliko se mijenja već i okus. I to možete i testirati i kod svojih ukućana. Kad tako pripremate hranu s puno ljubavi ili kad ju pripremate ono, daj samo brzo da bude gotovo i ajmo ča. I koliko je u stvari ta snaga namjere i prilikom konzumiranja važna i isto tako mijenja rezultat. I ja uvijek kažem da prilično olako shvaćamo činjenicu da kad nešto konzumiramo ili jesti ili piti, da zapravo uzimamo nešto što je iz vanjskog svijeta i puštamo to u svoj najintimniji prostor, a to je prostor našeg tijela, našeg bića. I koliko zapravo ne obraćamo uopće pažnju da dopuštamo nečemu da ulazi u naše tijelo, u naše biće, u naš, kako god hoćete taj prostor zvati ili osjećati, energetski, emocionalni, mentalni, duhovni, pa i fizički prostor. Tako da evo, to nije samo kakao, htjela sam se nadovezati na tebe, to je i bilo koji smoothie kop koji popijemo, bilo koja salata koju stavimo u sebe, a posebna moć još dodatna je činjenica da je biljka u živom obliku, da je sirova i da ona kao takva prenosi informaciju koja je puno potentnija u odnosu na biljku koja to nije. Baš je interesantno da ja sad paralelno završavam i Plant Medicine Mystery School sa jednom predivnom Amerikankom i jako puno pričamo o tome koliko biljke nam, koliko su biljke zapravo tu zbog nas. Ne znam, kad uzmemo jedan običnu prehladu, na primjer, i kad se odmah sjetimo limuna i ne znam, čaja s nekom biljkom, a koliko nismo svjesni toga da su nam biljke pomagačice i da su nam saveznici zapravo. I da se vratimo nekako toj iskonskoj povezanosti sa prirodom i sa biljkama koje su stvarno tu da nam pomognu, imaju najbolju namjeru. Pa evo, ti i ja smo definitivno glasnogovornice biljaka u tom smislu da onako stanemo i da stvarno ih primijetimo. Da ih primijetimo u svakom obliku, da im damo namjeru, da im damo zahvalu, da ih ispijamo s poštovanjem. Tako da evo, hvala ti na tom osvrtu. Da li si htjela možda dodati još nešto vezano uz razliku u odnosu na
običan kakao u prahu? Ne, što se tiče proizvodnje, to je to. Mislim da je okay. To dovoljno onako da znamo na razini uma. A o čemu ja kako volim pričati zapravo o energiji kakao i kako utječe na naše, ok, i fizičko, i energetsko, i emocionalno tijelo. I zapravo imamo jako, jako puno dobrobiti i evo, ja sam sama prošla kroz veliku životnu transformaciju kad pijem kakao, a i ti isto tako. Da, da. Da, i zapravo bih htjela reći da kakao, taj pravi ceremonijalni kakao koji je minimalno prerađen koji dobijemo u najčistijem obliku, ja imam čast da me život nekako dovodi na brazilsku obalu i da imam priliku raditi sa od kakao stabla do pravljenja kakao paste, paketića i slata, onako najviše. Kako sam čula sam glas zapravo svog srca. Možda je prije rekla čula sam glas kakao, ali onda ljudi pitao kao, aha, kakao ti zaista šapće. Da, da. Kakao ima glas, muški ili ženski? Nije u smislu da popiješ kakao pa čuješ glas. Da, da, da. Neće se to dogoditi. Možda, možda, nikad se ne zna. Ali više bih rekao da je kakao kao biljka učiteljica koja nam energetski proširi srce i dopusti nam da čujemo tu intuiciju koju bi ja rekla onako suvremenim jezikom da je to GPS naše duše. Da čujemo kao glas našeg srca i da je kakao biljka koja je ključ koja nam pomogne ući u prostor našeg srca i onda imamo zapravo tu direktnu komunikaciju. Ja sam te samo htjela pitati da kažemo ljudima da postoje zapravo dva, ajmo reći glavna ili jedina možda načina ispijanja ceremonijalnog kakao, pa da možda samo nekako damo tu distinkciju i da evo ljudima možemo dalje reći u kom smislu ćemo na kakao vikendu ga konzumirati. Može, super. Znači kakao se priprema, kad je ceremonijalni kakao, priprema se isključivo kao napitak. Znači ne radite nikakve čokolade, a mislim kakao se mogu raditi, može se koristiti kao super hrana u smutima i slične stvari, ali onda on ostaje na razini super hrane, onda ne ulazi zapravo tu dimenziju medicine, on se tradicionalno koristi kao napitak, kao topli napitak. Tako su koristili i maje, i jasteci, koji ga i dan danas tako koriste. Zato tu čast narodima koji su tako koristili kakao tisućama godina i mi koristimo kakao kao napitak. Inače, kakao se može ispijati u njegovoj meditativnoj dozi ili u ceremonijalnoj dozi. Znači, maksimalno što tijelo može apsorbirati je 42 grama. Znači, više od toga ne idemo i to je ceremonijalna doza. Ja sam nekako po svom iskustvu i radu sa ljudima vidjela da ta ceremonijalna doza može biti manja. Može biti tako od 32 do 42 grama. Pogotovo kada su ljudi na sirovoj dijeti ili su dugogodišnji praktičari, ne znam, meditacije i joge u duhovnosti, su njihov kanal i već dosta pročišćen. Tako da bi onda rekla ljudima i da smanje zapravo tu dozu, dovoljno je. Isto tako onda imamo meditativnu dozu. Meditativna doza je sve tako oko 20 grama. Koja nam je dovoljna da osjetimo znači, tu onako proširenu energiju, da osjetimo prohodniji naše tijelo, energetski kanal, osjećamo proširenost u srcu. A kad pijemo ceremonijalnu dozu, onda definitivno trebamo nakon toga sjesti u ritual, u meditaciju, ići u svjesno disanje, pokret, pisanje dnevnika. Znači ne preporučam nikako popiti tu ceremonijalnu dozu 42 grama i onda krenuti onako normalno u dnevne obaveze u aktivnosti. I htjela sam pitati tebe, Tina, zapravo kako si ti zamislila kao Mystery Weekend i kako će biti doziranje i što ćeš tu točno učiti ljude što se tiče pripreme kakao? Da, dakle, postoje i dva načina kako se kakao ceremonijalno i uzima. Jedan je taj tradicionalni način u kojem, Jenny, ti puno više možeš reći sad možda odmah poslije. A drugi je taj jedan moderni, suvremeni način koji ćemo mi koristiti. Za taj tradicionalni način se i
posvećuje puno više vremena nekome ko vodi ceremoniju na tradicionalni način i puno duže traje sama ceremonija, pjevaju se sve te pjesme, bubnja se i više se provodi u ležanju, u miru, u meditaciji. Ono kako sam ja zamislila je da u stvari prenesem ljudima način koji i ti nekako pružaš ljudima, a to je taj možda jednostavniji način koji ne zahtjeva i školovanje i učenje i dugi niz mjeseci, godina da ga možemo na taj način konzumirati. A to je da definitivno prolazimo kroz ceremoniju, ali nju možemo raditi sami. I u stvari da naučimo ljude, na vikendu bi ih naučila kako da to rade sami. Ali ono što je možda najveći naglasak i benefit cijelog retrita je činjenica da ćemo biti u grupi. I da iz mog iskustva, šta god da sam radila s ljudima u sve ove godine, zadnjih 10 godina, sve što smo radili u grupi je bilo puno, puno moćnije. Znači, od običnog, kak bismo rekli, ispijanja smutija u smutiji izazovu, evo sad će biti prilika od 4.11. novi smutiji, jesenski smutiji challenge, gdje ćemo, ja joj kažem, samo ispijati jedan smutiji na dan, ali činjenica da to radimo u grupi, isto tako i na retreatu u živo, je ogromna razlika. Znači, količina te skupljene energije koja je kad je zajedno puno potentnija, puno moćnija, je nešto što bi ja htjela iskoristiti zapravo i zbog čega sam i došla do ideje da se nađemo za tako jedan vikend. Naravno, isto tako kad ti radiš i online ceremonije, ista je stvar, sigurno možeš potvrditi da je razlika nego kad se radi jedan na jedan. Bez daljnjega, da ne umanjujemo vrijednost rada jedan na jedan, svaka ima nekako svoju neku dobrobit, ali možemo puno stvarno benefita izvući iz grupnog ispijanja kakaa. U petak se nalazimo i s tobom, to nam je prvi susret kad ćemo imati prvo ispijanje kakaa 11.11. na Krku. Jenny će nam otvoriti ceremoniju, otvorit će nam vikend, otvorit će nam prostor i onda prvu večer u stvari krećemo sa pjevanjem pjesama zajedno s Ninom Kraljić, koja je predivna anđelska duša koja stvarno sa svojim glasom i već sa svojim iskustvom može jako, jako puno toga izvući iz nas. Sljedeći dan ponovo pijemo kakao i onda imamo dvije, ajmo reći, posebne gošće i radionice. Opet Nina Kraljić koja će radit s nama healing kroz glas, znači improvizacijsko pjevanje. I tu bih stvarno htjela naglasiti da se ljudi ne trebaju bojati, znači ne moraju pjevati ako neće, ali kad su već tamo da iskoriste opet tu i moć grupe i kaka i namjere da svi zajedno nešto po sebe dobrog napravimo. I onda će nam se pridružiti naša draga prijateljica Morena Skoti Andrić koja će nas provesti kroz pokret. I ideja je da osvijestimo svoje tijelo i da osvijestimo svoju senzualnost kroz pokret. Bez obzira jesmo li u muškom ili u ženskom tijelu, ja osobno sam dugi niz godina, skoro pola stoljeća, bila prilično odvojena od svog tijela. Bez obzira što sam se bavila i sportom, bez obzira što nisam imala problema sa kilogramima, ja svog tijela nisam bila svjesna i meni je sama činjenica da uopće dotaknem svoju ruku i da ju pokušam osjetiti i osvijestiti dijelove svoje ruke je bila jako čudna. I evo, nekako moja misija je da mic po mic otvaram ljude da svako u svom tempu i na svoj način i koliko svako želi
se otvori više prema sebi. Kakao, kao što je i Jenny rekla, je medicina srca i kada radimo stvari, stvaramo stvari iz srca i kada otvaramo taj prostor, zato i pričamo o njegovim čudima i o misteriji koja se događa, jednostavno ne možemo ni ludilo predvidjeti sve ono što nam se događa. Znači, no, mislim, kao, kako bi rekla, ne možemo planirati, nikako predvidjeti. Ja sam mislila kroz subotu pričati ljudima i učiti ih i pokazati im kako voditi dnevnik, kako loviti misli, kako sabirati to sve skupa na papir i zapravo voditi ih kroz osvještavanje činjenice da se stvari događaju. Jer ne rijetko mi se zna dogoditi da ljudi kažu, meni ti to ništa nije pomoglo, ništa mi se nije dogodilo. A onda ja pitam ili samo skrenem pažnju na jedan mali detalj i onda se onako pomakne cijelo brdo kad neko shvati da se stvarno puno toga dogodilo. Nismo naučili jednostavno, to ja iz svog iskustva isto mogu potvrditi, nismo naučili pratiti tijek svojih misli, nismo naučili slušati svoje srce. Nismo ga ni mogli čut jer uvijek puštamo nekako umu da bude glasniji, a srce uvijek onako nekako pokuša šaptat pomalo, ruke ovako stisne, ali nikako da ga čujemo. A kakao to stvarno jako lijepo radi. Kao da da našem srcu onaj kako se zove, onaj zvučnik, onaj megafon ili kako se to zove uopće, i onda naše srce može konačno reći ono što ima. I voljela bih evo podijeliti s ljudima kroz vikend i svoje iskustvo koje sam imala od prvog trenutka kad sam na tradicionalni način konzumirala kakao sa našom Ivanom Benčić, iskustva koje sam imala s tobom i nekoliko iskustava koje sam sama prošla s kakaom. Da ljudi vide jednostavno koliko je toga moguće. Ako imaš još vremena, možda da podijelimo s ljudima i koja su to naša iskustva, ali prije toga samo da još kažem, zadnji dan u nedjelju nam je gošća Iva Šumanić koja je obhodala cijeli otok Krk pješke uz obalu i koja je za nas pripremila jednu super turu po ravnom, znači nije hiking nego je šetnja. Nakon što ćemo ujutro ispiti kakao u nedjelju, ćemo otići povezati se sa prirodom na najljepši mogući način, na predivna mjesta na koja će nas odvesti. I u stvari to bi po meni bila nekako zaokružena priča gdje ne učimo samo se povezivati sa sobom i sa svojim prostorom, nego i sa prostorom koji nas okružuje i da shvatimo da smo zapravo povezani i da smo svi jedno, da nema odvojenosti nas od prirode ili prirode od nas. Ja htjela još samo ako dodati onako neke sparkle, malo sjaja na zapravo tu razliku između tradicionalnog ispijanja kakaa mm-hmm. i tradicionalne ceremonije i zapravo suvremenog. Što to znači zapravo u svojoj esenciji? Mm-hmm. Tradicionalna kakao ceremonija je ceremonija koja traje više sati, koja je bazirana uvijek na znanjima naroda koji su to radili tradicionalno tisućama godina, kao što je recimo narod Maja, tamo gdje sam živjela u Guatemala, gdje sam učila kod njih. Oni zapravo nemaju niti tradicionalnu kakao ceremoniju, to je tradicionalna majanska ceremonija vatre, gdje se većinom, ali ne uvijek, kakao koristi kao biljka medicina koja bazira na majanskom kalendaru i ima svoj redoslijed, svoje principe itd. Tamo u Guatemala su nastale brojne moderne kakao ceremonije, ali zapravo došlo do komunikacije između medicina. Medicina kao što je yoga, meditacija, svjestan ples, svjesno pjevanje,
sa medicinom kakao. Tako da, su, da je to zapravo moderni način komunikacije između različitih medicina i su nastale zapravo oblik kao što je kakao ekstatik dance, da se koristi zapravo kakao u svjesnoj zabavi gdje se koristi svjestan pokret i medicina koja je tu da nam pomaže ući u tijelo, osjetiti mudrost tijela, osjetiti inteligenciju srca i biti zapravo u svjesnom plesu i komunikaciji sa drugim ljudima. Ili kakao i svjesno pjevanje, gdje se pjeva zapravo kirtan, koje je jogijsko, devocijsko pjevanje i gdje se ne pjeva na način da je pjevanje performance, kao što je uglavnom kako mi to učimo u našem društvu, već se pjeva kao način kanalizacije božanskoga i kao devocija zapravo prema božanskome, ne samo božanskome kao nešto, božanskome van nas, već božanskome i životnoj sili unutar nas. Tako je baš na jezeru Atitlan u Guatemala gdje sam imala priliku živjeti, došao od tih raznih spojeva uporebe kakaa sa drugim duhovnim praksama. Ja zaista vjerujem da danas je svijet toliko umrežen, toliko isprepleten, da smo došli u doba kada različite medicine međusobno komuniciraju, kao što je medicina, jel, stari šamanizam, koji uglavnom na području, jel, centralne i južne Amerike, ok, on, sad je to cijela povijest, postoji u Sibiru, u drugim dijelovima svijeta, ali recimo sad kad znamo biljke učiteljice iz područja Amerike, sa jogom koja je recimo tradicija stare Indije ili recimo sa Ninom Kraljić, imat ćete priliku sigurno kroz kanaliziranje i rad sa glasom pjevati neke mantre koje su, znači, uglavnom pjesme koje dolaze iz tradicije Indije. Tako da danas živimo u dobu kada dolazi do kombinacije brojnih medicina. I na retritu, a kakao Mister Weekend, čisto tako biti uporaba kakao, koju poštivamo kao drevnu medicinu, kao poslije tisućama godina, ali je koristimo na suvremeni način i da koristimo da bi nam pomogla da budemo što svjesni, što prisutni sa sobom, sa prirodom, sa drugima. Tu je medicina kakao jako bitna kad se radi u grupi, jer imamo onda tu svjesnost i prisutnost sa drugima. I osim kad radimo recimo jedan na jedan, jako puno radimo na osobnoj transformaciji, na osobnom iscijeljenju, imamo svih tih tjedan dana za duboke uvide svog vlastitog života. Što se ne događa kad smo u grupi? Kad smo u grupi, onda se medicina i frekvencija više događa u polju, među srcima. I onda osim što imamo medicinu kakao, pustimo i svi jedni drugima medicina, kao se naša frekvencija srca usklađuje. Recimo ljudi koji vole bubnjati, pa onda krenu recimo zajedno bubnjati, pa se onda ta frekvencija nekog vremena dođe do harmonije, do istog ritma. Ali ljudi kad počnu pjevati u grupi, potpuno je drugačije ako ideš pjevati sama i kanalizirati, ili ako pjevaš u grupi, ja se dogodio se naše glasovi onako da kliknu, da onako kao puzle i stvori se neka onako harmonija ili čak više glasije, i ta frekvencija, ta vibracija je jako, jako, jako moćna. Znači, drugačiji je oblik rada što mi dobivamo u grupi kad je frekvencija srca u polju i imamo tu medicinu koja je među nas, ili kad radimo individualno, kad više radimo na osobnoj transformaciji koja je meni posebna strast. Zbog toga sam baš i kreirala te programe jedan na jedan, onda imamo više vremena, kako se, kad bi me to još htjela pitati nekako za kraj, što se tiče te osobne transformacije, kad imamo punih jedan dana, da sagleda svoj život, da sagleda svoje darove, da vidi što mi to imamo ponuditi svijetu. Često puta kad radim, uglavnom radim sa ženama u tom programu Kakao Kemi jedan na jedan, i onda ljudima kažem da napišu svoj, recimo, duhovni CV, kao što kad ja tražimo nekakav posao, pa onda imam tu diplomu, pa to iskustvo, pa to iskustvo, nekad nemamo niti priliku pogledati, aha, pa koje sam ja to sve radionice prošla, koja to sve imam iskustvo, koja to sve imam darove. Nekad bi mogla reći, no, što imaš u to svojoj magičnoj torbici, svoje osobne medicine, je li te da voliš prirodnu kozmetiku, je li voliš jogu, jesi li strastvena plesačica od djetinjstva, je li obožavaš biljke, što je to ono nešto, ona strast u tebi koja želi procvati, i kakva takva divna biljka koja nam daje tu podršku da uđemo u srce
Srce, također kad uđemo u vodstvo srca, srce želi rasti, srce želi blistati, srce želi nova iskustva. Kad idemo u nova iskustva, naravno tu postoji strah od novoga i otpor. Zašto? Jer kada smo u vodstvu uma, kad je um taj glavni kapetan našeg cijelog životnog iskustva, um jako voli sigurnost, um jako voli živjeti u tim iskustvima koja su već poznata. Ići istim putem do posla, raditi iste stvari, ići u isti dućan, družiti se sa istim prijateljima, ići na isto mjesto na ljetovanje, u isti datum i kupovati odjeću u istom dućanu. Razno razni primjeri. Znači, sada smo o funkciji uma, a srce želi rasti. Srce želi nova iskustva. I u principu, dok god mi živimo u životu nova iskustva, mi smo mladi, mi smo duhom mladi, mi smo tom istraživačkom duhu djeteta, dijete koje raste, koje svakodnevno ima nova iskustva. I kakao nam tu pomaže da uđemo u hrabrost. I hrabrost nije energija da mi nemamo strah, jer je uvijek zapravo to taj neki onako strah i otpor nepoznatoga odrasta. I ego nas voli onako držati nas u sigurnome, ali nam kakao daje onako tu iskricu, taj vjetar u leđa, mi smo ti koji trebamo zakoračiti, daje nam lijepu potporu da zakoračimo u to nepoznato. I unatoč strahu vjerujemo u ljubav i to je zapravo hrabrost i taj trenutak kada iskoračimo. Tako da ja zapravo ovdje sad svih pozivam da vjeruju toj iskrici u srcu i da zakorače i da odu na Kakao Mystery Weekend, da se pridruže vama divnim ženama i sve možete kreirati kakao, ples i glas i šetnje u prirodi, međusobno povezivanje. Jer osim što dobivate puno, puno tih uvida na razini i znanja o kakao, spajanje sa biljkom učiteljicom, to na modern, suvremen način, u sigurnoj grupi i rad sa glasom, kakao je divna medicina koja, ako imate blokade sa glasom, kakao će tu pomoći. Isto tako otvaranje što se tiče plesa, ali to je još ogromno, ogromno blago, a to je medicina grupe, medicina novih poznanstava i to zapravo kada se počne pretakati iz jedne čaše u drugu i netko ko je prepun i učiteljice koje tuđu tu zapravo pune čaše, da se zapravo ta mudrost, ta energija preljeva na druge. I to se događa u principu samo kad je ta transmisija, može biti energetska transmisija online kada se preljeva iz naših čaša na druge, može biti zapravo i Zablokirala se. Jenny je rekla da će se možda to dogoditi, ali evo vratit će se, sigurna sam. Evo dok se ne vrati, ne znam da li je moje, da li ja kasnim, da li se ja isključila i blokirala. Ono što sam htjela naglasiti i reći je, Jenny, ja smo pričale o tome da je kakao Mystery Weekend, zovemo ga Mystery upravo zbog toga što ovo što je Jenny rekla, živimo iz prostora uma i živimo iz prostora u kojem stalno želimo promjenu, ali ne radimo ništa novo. Kakao nam donosi mogućnost da se upustimo u prostor nepoznatog i da se prepustimo srcu i da se onda događa za, u stvari misterija, zato se i zove mystery, jer nemamo pojma što će nam se dogoditi, nemamo pojma što će se otvoriti, znamo samo da ćemo progovoriti iz našeg srca i znamo da se sa srcem relativno rijetko spajamo i da zapravo nam to donosi novo. Evo, pričekat ću da se Jenny još spoji. Rekla da je internet nešto loš, tako da evo, drago mi je barem da smo skoro do kraja došle zajedno. Ako se slučajno ne spoji sad u idućih par minuta, evo za kraj vidjela sam pitanja. Vidjela sam da su Helena, ja mislim, i Martina pitale kako da sami pripremate i konzumirate kakao. Ja vam mogu poslati upute na Messenger.
mogu eventualno čak i snimit jedan video, pa ga staviti na YouTube, staviti link sa uputama da možete i sami konzumirati kakao, pripremat ga. Ovaj kakao koji sam pokazivala, ovi zlatni paketići dolaze od Jenny, pa mi se možete javiti u inbox da vam kažem detalje oko ovog kakao, ako vas zanima, ako ga želite pripremati sami, imat ga u svoj na zalihi. Podsjetnik na to da živimo život u namjeri. Podsjetnik na to da budemo u sadašnjem trenutku. Evo i Jenny i ja smo dale na samom početku namjeru za ovaj predivan kakao da nas čuju i vide i odgledaju ovaj live ili snimku oni kojima to treba i da otvaramo prostor za sve ljude koji su dovoljno znatiželjni da se upuste u misteriju i nepoznato kakao nosi. Samo da provjerim da li mi Jenny nešto piše, da li se pokušava spojiti, mislim da je ostala bez interneta. Evo ga, porukicu ću joj poslat. Vidim što je. Da vidim da je nije isporučena. Ok. Evo, na zelenarium.com ili ovdje na page-u, gore na onom coverici imate link na Kakao Mystery Weekend koji će biti 11.11. do 13.11. na otoku Krku u predivnom rezortu. Očekujem sunce i očekujem da ćemo se super zabaviti. Do 4.11. Znači do pred kraj sljedećeg tjedna vrijedi popust za sve rane prijave i uplate, tako da se javite. I evo, želim vam da i dalje nastavite istraživati, da i dalje budete znatiželjni, kao što ste i pokazali i večeras, jer ste kliknuli na ovaj live, jer ste dovoljno znatiželjni i otvoreni za nove stvari. I evo, od srca vam želim da tako to i ostane i da zauvijek ostanete djeca u sebi, da pronađete put do svog srca i da što više djelujete iz svog srca. Evo, to mi ja od mog srca želim za vaše srce. Svima želim ugodan ostatak večeri i nadam se da se vidimo na Kakao Mystery Weekendu. Vi koji želite upute za kakao, pišite ispod u komentarima, ja ću vam slati na porukice upute. I to je to. Pusa svima velika. Hvala Jenny. Šaljem veliku pusu u Brazil i vidimo se i družimo se uskoro. Bok.